по птица плаче одлазе. Без капетана само душе остале. Dok im jedra krila zamjenjuju, zvijezde na nebu put im pokazuju. Kada dođu na vrata Božija, traže gdje je ljubav njihova. Tu je nema, Bog im odgovara. Bome bi se i ja molila da mi vitlaju s vatrom oko glave. Bome. Kristina Boban, dobro jutro, dobro nam došlo. Dobro jutro i vama. Pa osim što ti vitlaju oko glave s vatrom. Kosu još uvijek imaš. Pa evo, bujna je. Da, grivu. Da, možda je ona spasila svo. Nije puhalo sreće. Da. Dakle, spot koji smo vidjeli, pjesma koju smo čuli, se zove Molim se, jel tako? Tako je. Aj nam je Molim te malo predstavi. Pa evo, pjesma Molim se je u potpisu i glazbi Ive Nujića, u aranžmanu Dade Marušića iz Splita. Dakle, pjesma Molim se je nastala na način da smo bili motivirani sa nekakvom ljubavnom tematikom koja je malo drugačije prirode kao što u tekstu u pjesmi kaže.
Eto, htjela bih napomenuti da smo pjesmu napravili na engleskom jeziku. Spot ste malo prije vidjeli. Sa ovom pjesmom sam dakle bila na Splitskom festivalu ovogodišnjem, to je već prošlogodišnjem. Ja sam bila sa nagradu za najbolju interpretaciju. Zajedno su sa mnom i bili nastupali plesači koji ste vidjeli u spotu, Sonja i Jan. Tako da, eto, ovim putem mi se zahvaljujem još jednom što su bili. Ste vitlali vatrom? Nisu nam dozvolili. Evo. Je bilo preopasno zbog toga, s time da su nekako i uvjeti tamo sami bili, bili smo bosi, bilo je dosta sklizavo, bila je velika vlaga, tako da bi bilo dosta opasno sve skupa. Glasom se dugo baviš, pjevaš i u zboru, ali kako je, kad si odlučila krenuti nekako u solo karijeru? Pa zapravo najviše u solo karijeru sam se odlučila krenuti nakon jednog televizijskog šova u kojem sam eto postigla jedan rezultat, mislim ovako, bilo 24 prvih u Hrvatskoj, što mi je dalo jedan veliki vjetar u leđa, što mi je dalo daljnju suradnju, što sa Ivom Nujićem, što dalje, što sam otišla u zbor Mihovil, što sa Alen Orlić, Ivan Mikulić koji su tekstopisci moje prvog singla s kojim sam bila na Zagreb Festu. Tako da, eto, od tada najviše buknulo. To je bila odskočna daska. Znači, da, zapravo su ponude same počele dolaziti nakon tako tog. Je. Tako je. A kad je krenula ta ljubav prema glazbi, pretpostavljam, od ovako? A ljubav je, čim sam počela pričati, tim sam počela i pjevat. Točno tako, imam baš snimke kada sam pjevala na gumi za poljevat cvijeće u vrtu. S tim sam pjevala, s tim sam započela nekako, ali zapravo nešto malo ozbiljnije od toga je sa jedno 5-6 godina što sam išla na Dječji zbor Abrakadabrić, gdje sam se zapravo prvi puta susretala sa kamerama, sa emisijom kojom je vođena, sa snimanjem u studiju, sa brojnim nastupima u kazalištu na Rivi, Slitskoj i tako dalje, brojnim još mjestima. Dakle, imala si iskustva i u kazalištu? Da. Kazalištu konkretno pjevali smo, nastupali smo, tako da evo, baš nedavno, sada, dosta godina nakon smo bili i sa zborom u HNK gdje smo predstavili neke božićne pjesme i stvarno je bilo jedno jako divno iskustvo. Kakav je neki glazbeni stil u kojem se vidiš, u kojem ćeš stvarati dalje? Pa definitivno bih rekla da je to pop rock. Mm-hmm. To je nešto što gdje mogu reći da sam uistinu ja, gdje pronalazim svoje biće. Stoga planiram se s time i dalje nekako u tom smjeru kretati i na što bolji način prenijeti svoju energiju, svoje razmišljanje o glazbi, svoje razmišljanje o životu putem pjesma. Naravno, uz to, ako mogu još dodati još jednu svoju strast, ples. Tako da, eto, nadam se da ću uspjeti u tome. Kakve su ambicije? Zadržavati se na prostoru Hrvatske ili imaš ambicije možda i snimati neke pjesme na stranim jezicima, na engleskom i šire? Pa evo, do sada... Nimala žena na engleskom. Da, je. Sada svaku pjesmu u suradnji sa Ivom Nujićem radim na engleskom jeziku, tako da dobijam dosta komentara iz drugih država. Uglavnom su jako pozitivne, tako da mi je to jako drago da oni prihvaćaju ono što ja radim. Prijevod se nastoji da bude što bliže onom originalnom hrvatskom izvornom, tako da slušatelji koji su vanka mogu što bolje doživjeti zapravo original te pjesme. I eto, za dalje nekakvi nastupi ili angažmani, to ćemo još vidjeti, svakako je u planu, samo graditi dalje. Odlično. Kako si zadovoljna sa razvojem svoje karijere do sada? Pa moram priznati da sam poprilično zadovoljna kako je to krenulo. Nemam velika očekivanja, samo rad. Trenutačno mi je samo rad na pameti. Još više se usavršiti i u plesu, kasnije za dalje, još više u pjevanju, još više u glazbi, samo kao nauci. Tako da, eto, trenutačno samo rad. Rad, red i disciplina. Očekivanja nemam velika, nego samo puštam da ide sve nekako svojim tokom, ali do sada sam stvarno jako zadovoljna nakon šova kako je to krenulo. Autorska glazba možda? Autorska glazba, i to mi je također u planu. Evo, novu pjesmu koju sam izbacila. Sam zapravo dijelim potpis sa Ivom Nujićem, tako da je to nekako po prvi puta kada puštam svoje korijenje, svoje nešto, dajem komadić sebe u glazbu i puštam je u javnost da ljudi čuju moje razmišljanje o nekoj stvari.
Ajmo pustit jednu. Mislim da je najnovija, pa da čujemo malo. Ha? Može. Ajmo čut. Spot za pjesmu Nije grijeh, je li tako? Dene, molim te reci, sa kim si radila to duet? Pa evo, predstavila bih jednog mladog gospodina s kojim mi je bila čast surađivati, to je Tomislav Marić. Ali to još nije sve, ako me zovete odmah u našem studiju, dobijete njega! Dobro jutro! Jutro, dobro nam došao, izvoliš. Eto. I set noževa. Da, Tomislava Marića i Kristinu Boban. Da, eto, sad ste u kompletu. Da. Pa dajte nam sad recite kako je izgledao taj snimanje tog predivnog spota. Malo su vam 30. bile, čini mi se, u fokusu. 20. 20. Kako svi govore 30. zadržat ćemo se. Aj, dobro. Jest, kao, išli smo na tu šemu nekog starinskog, tih starih običaja, starog izgleda, ako što vidite u spotu, sam ambijent, ljudi, statisti, nas dvoje posebno. Tako da, htjeli smo prenijeti neki netrenutni mainstream spotova, hodajući gradom, po ulicama i slično neke tako stvari. I iznijeti na kraju krajeva neku priču, neku konkretnu radnju na koju se svi možemo na neki način reći uočiti neke stvari koje se kod nas događaju. Tako da, ono, taj dio sebe smo stavili u spot. I nadam se da su ljudi dobili taj dojam što smo mi htjeli ostaviti na samu tu priču. Mm-hmm. Ono što mene zanima, kako je uopće došlo do suradnje između vas dvoje i do ovog spota i pjesme? Pa zapravo je ovako, nas dvoje smo članovi zbora Mihovil, gospel zbora na Kamenu, gdje eto, ja sam imala osobnu priliku čuti njegov vokal i samim time sam ga čula i u ovoj pjesmi. Dakle, kada sam poslušala da to je on. I eto, nakon što smo zapravo prvi puta otpjevali tu pjesmu, shvatila sam da nam se baš glasovi lijepo slažu i da sam dobro odabrala. I eto, zapravo sam jako zahvalna ome momku što je pristao na suradnju sa mnom, jer mislim da smo napravili jednu dobru stvar. Dobro, osim što vam se glasovi slažu, jel se slažete vi ovako? Pa ja mislim da jesmo. Ne znam, je li ona nešto sa strane ovoga govori? Ne. Nije ništa rekla dok ste bila s ovom. Samo je stvarno dobro. Ne, stvar je što ona ima iskustva iza sebe, ja imam nekog iskustva iza sebe i nismo
koliko god da jesmo početnici, opet i nismo. I znamo na koji način trebamo surađivati da prijedlog, da ako bilo tko iznese prijedlog, to je stvar koja se treba poslušati. Tako da stvarno i Ivo zajedno s nama, naravno, to je taman tajma reći neka ekipca ljudi koji slično razmišljaju i razumiju se, razumiju prijedloge i stvari koje drugi govori. Tako da što se suradnje tiče, stvarno super. Kako je počela nekakva tvoja glazbena karijera? Kristinu smo čuli. Moja? Pa dobro, moja glazbena karijera još se nije u punom značenju riječi ni ostvarila, ali nadam se da hoće uskoro. A to je sve krenulo, ono, ja mislim, kao i kod većine, kroz glazbenu školu, osnovnu, kroz instrumente i slično, što zapravo i razvije taj glazbeni instinkt kod djece. Krenuo sam se baviti zapravo duhovnom glazbom u zboru Dominix u Žepču, to je grad iz kojeg dolazim. Nastup je u Zagrebu, u Vukovar, koji su me zapravo malo više i pogurali, tipa Uskrs Fest, tu smo pobjedili sa mojom autorskom pjesmom, tako da to su sve neke stvari koje ono čovjek kaže, ok, ako sam ono primijećen u nekom drugom gradu gdje nisam domaći, možda stvarno ima nešto od toga čime se bavim. Tako da to je išlo ono iz projekta u projekt, sve se više gradila ta želja u meni za glazbom, tako da Raslo je, evo sad je ono pred bumom, sad će puknut, nadam se. Sad će kulminirat. Eksplodirat. Dakle, pišeš pjesme, kako to ide? Otkud inspiracija? Meni je do prije dvije godine, samo ja bi uvijek pisao duhovnu glazbu, ako bi krenuo svjetovno, to nikako nije išao, ali bi se to uvijek vratilo na isto. I prije dvije godine sam napisao svoju prvu svjetovnu ljubavnu pjesmu. I što je meni tipa sad smiješao, neki dan sjedim na trgu na piću i prija mi govori kao aj mi napiši pjesmu, ono, 5 minuta je ovako izašla pjesma, ono, samo to dolazi samo od sebe, to nije stvar, možda netko drugi tako može glazbu osmisliti melodijski zapis, meni u zadnje vrijeme stvarno tekstovi ono ovako frca i tako da. A krenulo je, kažem, od nule, ono, stvarno teške nemogućnosti napisati nešto, tako da ono, to mi je neki dokaz da stvarno ako u nešto vjeruješ, ako se trudiš izgraditi nešto, stvarno se može. Dakle, može se i to razviti sposobnost. I tekako. To ide lakše. Hoćeš li napisati koju pjesmu za Kristinu? Ja mislim da sam to jedno 10 puta do sad rekao. Svakako, mislim, jer da nije bilo nje i Ive, mislim da stvarno možda ne bih imao priliku pokazati u budućnosti neke svoje radove. Tako da svakako se mislim jednog dana zahvaliti i neki kontraduet. Dobro. Kontraduet. Kratko sad, di se vidite za ono 10-20 godina? Dobro pitanje. Svakako se vidim s nečim što volim. A ono što volim znam zasigurno da je glazba. Mm-hmm. I taj svijet i nije samo stvar pjevanja ili sviranja, i nije samo to za mene glazba, za mene glazba puno nešto veće, puno nešto šire od toga. Tako da sam 100% sigurna da ću biti u tome. Tomislav? Teško. Definitivno to će biti glazba. Ja sam uvijek govorio da je glazba ono jedan jedini moj životni poziv. A gdje i na koji način će se to razviti, odigrati to, ne bih htio govoriti da ne ispadne poslije. Ali koji put treba pustiti misao u svemir? Oh, koliko ja sam ja misli pustio gore. Ja mislim da sam prepunio svemir. Neću. Pretrpan je, zato se i ne vraćaju. Da, vratite se misli. Znači, uglavnom želimo vam ono da završite u svemiru sa svojim mislima. Molimo vas, dođite sad između nas da napravimo selfie za naše društvene mreže. Može. Mi se vidimo sutra između 15 i 7 i 10 sati. I budite s nama. Vidimo se, ljudi, bok!